Vlada Srbije na današnjoj sednici donela je odluku o zabrani ulaska u Srbiju ministru odbrane i potpredsjedniku vlade Hrvatske Damiru Krstičeviću. Ministar Krstičević do daljeg nije dobrodošao u Srbiju. To je navedeno u saopštenju vlade. Ta mera usledila je kao odgovor na odluku Hrvatske da zabrani ulazak u zemlju ministru odbrane Aleksandru Vulinu. U danu uživo o tome govore Tomislav Žigmanov, predsjednik Demokratskog saveza vojvođanskih Hrvata, dok će svoje viđenje odnosima dve zemlje iz Skupštine Srbije dati i Miodrag Linta, predsjednik Saveza Srba iz regiona. Dobrodošli u dan uživo. Kako vidite odgovor Srbije Hrvatskoj današnji da zabrani njihovom ministru odbrane da dolazi u Srbiju? Premda je bilo najava da će odgovor Republike Srbije, to je vlade Srbije, biti u neku ruku oštri, da će obuhvatiti više osoba i da će biti izričitiji. I sama odluka koja je ekvivalentna u smislu da se ministar odbrane Republike Hrvatske do daljnjeg zabranjuje dolazak u Republiku Srbije, bez obzira što on nikada nije iskazao neku vrstu namjere. I drugi dio odluke gdje se otvara mogućnost da se, to jest iskazuje stav da će vlada Republike Srbije biti i dalje naklonjena dobrosusjedskim odnosima, suradnji i svemu onome što je do sada i bilo, nekoj vrsti otopljavanja odnosa, to je ono što budi nadu da je ipak preovladala jedna vrsta racionalnosti, odgovornosti. Mislim da to neće ići ka nekom produbljivanju i ka većim napetostima u odnosima između dvije države koje u posljednjih desetak dana su nenadano, neočekivano dospjeli u ovu situaciju. Dakle, vi niste očekivali da će Hrvatska prvo da zabrani srpskom ministru odbrane dolazak u Hrvatsku? Pa ona je bila, čini mi se, posljedica određenih spinovanja ili potreba unutarnjih političkih konstelacija u Republici Srbiji. Sjetimo se samo da je tome prethodilo slučaj Šešelj, presuda iz Haga, gdje smo imali situaciju da se o pravosnažnoj jednoj odluci suda koji je zadužen za zločine koji su se događali 10 godina na ovom prostoru, gdje je on pravomoćno osuđen na 10 godina za zločine koji su se događali na teritoriji Srbije, da nitko od vlasti u Republici Srbije nije o tome ništa rekao. On je iskazao određenu vrstu neprimjerenih, rekao bih, vrlo, vrlo neobičajni kada su u pitanju demokratski standardi, prijetnji kolegama, poslanicima s kojima on sjedi u Skupštine, a koji su komentirali tu odluku, to je konkretno kolega Čanak i ja, što je također ostalo posve bez ikakvog osude, bez ikakvog, kako bih rekao, eventualno uključivanje drugih tijela, prije svega tužiteljstva. Šta je vaše mišljenje? Upravo to znači što vlast, odnosno predstavnici vlasti, ne reaguju. Kako bi oni trebali da reaguju? To je bilo dio prešućivanja te odluke i neka vrsta, nećemo reći, njekanja toga događaja, nego je sve kasnije preusmjereno, umjesto da se tu pravna država profunkcionira u Srbiji, u smislu da se prijestupi kazne, da mu se oduzme zastupnički mandat, da kada su u pitanju prijetnje, da se uključi tužiteljstvo, policija, eventualno pruži zaštita, kada je u pitanju dolazak predsjednika Hrvatskog sabora, da se novi incident sankcionira, izričitije osudi, ne relativizira. Paralelno imate zgušnjavanje događaja oko Kosova. U ovom slučaju ponovo se pokazalo da igranje na kartu problema odnosa sa Hrvatskom, kako bih rekao, je zahvalno jer mobilizira veliku strast, veliku pozornost. Hrvati ponovo se pojavljuju kao neka vrsta negativnog označitelja koji nikada nije naklonjen Srbiji i Srbima. I u tom prostoru, kažem, se sve nekako sretno, spretno odvija. U stvari i odluka vlade Republike Hrvatske koja je sljedeći korak u tom vrlo kratkom razdoblju da ministru Vulinu, ministru odbrane koji dolazi na jedan komemorativni skup koji na poziv Srpske pravoslavne crkve, reći ćemo i to da malo je neprimjeren način. Mislite pozivanja. Da je to bio loš potez Hrvatske? Gledajte, teško je tumačiti poteze, odluke tijela čiji građani niste. Ja sam građan Republike Srbije. Ja je smatram legitimno, vjerojatno su procijenili na temelju racionalnih razloga da nije najsretniji trenutak da se ministar odbrane pojavi na jednoj komemoraciji, tim prije
jer je dosadašnja praksa njegovog djelovanja bila relativno negativna u smislu da je on kao strani državljanin, visoki dužnosnik na teritoriju Republike Srbije iskazivao vrlo negativne stavove određenim događajima, procesima u Republici Hrvatskoj i svojim ponašanjem i djelovanjem već je, kako bih rekao, imao određenu vrstu težine kada su u pitanju hrvatsko-srpske odnose. Isto je činio sa puno izrečitijim negativnim stavima kao dužnosnik u vlade prije nego što je bio ministar odbrane u Republici Srbiji. Sigurno da ta vrsta, kako bih rekao, njegovog političkog backgrounda bilo je razlogom da su u jednom osjetljivom trenutku, trenutku kada se događa komemoracija u Jasenovcu, gdje je i do sada bilo određenih iskazivanja poruka koje nisu bile na jednom mjestu pijeteta i kada su u pitanju odnos prema žrtvama i prema cijelom tom tragičnom, a danas osjetljivom pitanju, da se dodatno onda sve ovo što je, kažem, na neki način odjednom isplivalo, poljuljalo ono što se dogovorilo početkom veljače kada je predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić bio u Zagrebu i tako dalje. I u tom smislu mislim da sve sa današnjom odlukom Vlade Republike Srbije o zabrani dolaska ministra Krstičevića Srbiji. Moram sad da vas da prekinem na trenutak. Idemo uživo u Skupštinu Srbije. Upravo su mi javili da se obraća ministar odbrane Srbije Aleksandar Vulin, da čujemo šta on kaže. Koji je rekao da smo on i ja dva različita sveta. Moram da kažem da je gospodin Krstičević u potpunosti u pravu. Mi smo dva različita sveta. Ja pripadam svetu antifašizma. Ja sam antifašista. Hvala. Dakle, ovo je bilo veoma kratko obraćanje ministra odbrane Srbije Aleksandra Vulina, koji je, koliko sam uspjela da čujem, završio svoj govor time da je on antifašista. Dakle, hteo je da objasni da se on uopšte ne slaže sa ovom odlukom Hrvatske, odnosno slaže se očigledno sa odlukom Srbije koju je danas donela. Interesuje me, da li vi sada očekujete da Hrvatska odgovori potpuno na drugi način i da prosto uđemo u krug, da jedni drugima vraćaju ponovo nekim kontramerama? Već smo vidjeli po prvoj reakciji ministra Krstičevića da je on tu odluku primio sa određenom dozom ignoriranja u smislu da ga se previše ne tiče. Ponovio je da nikada nije imao namjeru doći u Srbiju, da je planirao, niti njegove funkcije kao ministra odbrane jedne zemlje koja je članica NATO-a je imao neku vrstu svog djelokruga rada, neku vrstu intenzivnih odnosa i komunikacije sa Republikom Srbijom. Vidjet ćemo što će sutra biti u Skoplju. Biće skup šefova država koji su članovi grupe Brdo Brijuni. Predsjednica Republike Hrvatske već je danas u Skoplju. Sutra odlazi predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Oni imaju posebnu, kako bih, ulogu kada je u pitanju utopljavanje unutar hrvatsko-srpskih odnosa i oni su do sada, ako ste pratili tih zadnjih od susreta u Subotici, Subotičke deklaracije u 6. mjesecu 2016. godine, zapravo ključni akteri početka ponovog uspostavljanja dijaloga i pristupanja jednom ozbiljnijem rješavanju nagomilanih pitanja. U tom smislu mislim da je i gesta Aleksandra Vulina usmjerena u tom pravcu, da se dodatno stvari ne usložnjavaju, da ne bi bile potrebne sada neke zapaljive izjave, nego da se jednostavno... Mislim, interesantno je, na primjer, šef srpske diplomatije Ivica Dačić je rekao, ukoliko Hrvatska povuče svog ambasadora iz Beograda, Srbija će ponovo preduzeti recipročne mere. Da li vi očekujete da, odnosno onda će povući svog ambasadora iz Zagreba, da li vi očekujete da će se Hrvatska ići na takav potez? Nisam predsjednik vlade Hrvatske, nemam nekoga insajdera koji bi mi to mogao reći. Ono što je zanimljivo jeste da su to prenijeli mediji. Pitanje je koliko je to spin, koliko je to istina. Ono što je do sada bilo, ako pratimo povijest hrvatsko-srpskih odnosa, povlačenje veleposlanika na konzultacije, čini mi se da nije bilo posljednjih 15 godina. I u tom smislu ne vjerujem da će Republika Hrvatska, to je vlada i ministarstvo vanjskih poslova, povući jedan takav potez, jer bi on, čini mi se, onda po svojim posljedicima imao daleko sežnije negativne posljedice. Mislim da dani koji će slijediti
sutra preko osutra biti i više nego jasni kada je u pitanju razrješenja ove jedne male negativne, ali vrlo opasne epizodice u najnovijoj povijesti hrvatsko-srpskih odnosa. Predlažem da sada poslušamo upravo izjavu hrvatskog ministra odbrane, da čujemo šta je on rekao na mere Srbije. Ja nisam nikada nikoga uvrijeđao. Nisam nešto rekao što nije istina. Nisam odlazio u Srbiju, niti nešto loše govorio. Međutim, ova odluka je neopravdana. Ovo je odluka vlade Republike Srbije. Ja se sa tom odlukom mogu nositi i ova odluka više govori o njima. Kako gledate na ovu rečenicu, pogotovo u poslednju koju je rekao hrvatski ministar odbrane, da ova odluka današnje Srbije govori o Srbiji? Međutim, Hrvatska je uradila isto, podsjetit ću. Da, Hrvatska je uradila isto na temelju određenih razloga. Uh-huh. Gospodin Krstičević čini mi se da je rekao vrlo jasno da razloga, kada je u pitanju, on niti je nekoga vrijeđao, niti je imao namjeru dolaziti, niti je ništa govorio ili činio kada su u pitanju događaji, procesi, tumačenje određenih pojava osoba u Republici Srbiji, za razliku od Aleksandra Vulina. Sjećate se što je govorio, kako je govorio, koji je rječnicom ustašizacije itd. Sve što naravno nije bilo istinito ili daleko od istine, a sa druge strane ta vrsta diskursa njega sada kao ne više ministra rada, socijalnih pitanja i boračkih pitanja boraca, nego kao ministra odbrane, naravno da je bila drugačije tumačena. Mislim da je i racionalan stav ministra Krstičevića kada je u pitanju neka vrsta i dobre poruke, kada je u pitanju i ta zadnja rečenica, da će se on nositi sa time i da to njega previše ne dotiče. Kako gledate na to da je Kolinda Grabar-Kitarović, hrvatska predsjednica, podržala predlog predsjednika Helsinškog odbora Zvonimira Čička za formiranje Međunarodne komisije za utvrđivanje broja žrtava ustaškog logora u Jasenovcu, da bi se, kako je ona rekla, došlo do istine? Da li je to ponovo podizanje tenzija, odnosno prekrajanje istorije? Šta bi uopšte značila ta Međunarodna komisija za utvrđivanje broja žrtava? Tu izjavu nisam neposredno čuo, ali sam čuo prijedlog gospodina Čička, koji je jučer u Otvorenom rekao da bi trebalo ponovno otvoriti to pitanje. Tu postoji jedna vrsta, čini mi se, neprimjerenoga miješanja ili zlouporabe brojki kada je u pitanju to stravično stratište i logor koji je sa svojom simbolikom zbog broja ubijenih i više nego, kako bih rekao, jasno, tragično, ima najtragičnije mjesto kada je u pitanju stradanje Srba, Roma i Hrvata, na koncu oni koji su bili komunista na teritoriju nezavisne države Hrvatske, da bi trebalo racionalizirati tu sliku i vidjeti koji su brojevi. Gospodin Čičak je rekao da je to njegova inicijativa, da je o tome razgovarao sa Aleksandrom Vučićem tijekom njegovog boravka u Zagrebu i da je čak i predsjednik Vučić iskazao određenu vrstu spremnosti da se i o tome počne govoriti. Tako sam razumio ono što su mediji prenijeli, izjavu predsjednice Republike Hrvatske koju je dala za Hrvatski radio, koju, kažem, nisam čuo neposredno, da je ona spremna otvoriti to pitanje na način da se, naravno, porazgovara i sa predstavnicima vlasti u Republici Srbiji. Znači, nije bilo riječi o nekom zgotovljenom prijedlogu, formiramo tim i tako dalje, nego da se počne razgovarati o tome da se manipulacija i zloupotreba žrtava na neki način prekine, to jest da se utvrdi broj, što približni broj onih koji su tamo nevino stradali. Idemo sada ponovo u Skupštinu Srbije. Razgovarat ću sa predsjednikom Saveza Srba iz regiona, Miodragom Lintom. Gospodine Linta, kako vi gledate na recipročne mere koje je Srbija odredila danas za Hrvatsku? Ja želim da pozdravim odluku vlade Srbije o zabrani ulaska hrvatskog ministra odbrane Damira Krstičevića
u Srbiju do daljnjega i pozdravljam tu recipročnu mjeru. Također, vlada Republike Srbije je veoma jasno rekla da bez obzira što je ovo bio iznuđen potez, pre svega zbog čuvanja časti i dostojanstva države i njenih građana, da se i dalje snažno zalaže za mir i stabilnost u regionu, da se zalaže za poštovanje evropskih načela i vrednosti u što spada i sloboda kretanja ljudi, da se zalaže za dalje unapređenje dobrosusedskih odnosa i za nastavak dijaloga. Da li vi mislite da bi takva odluka mogla da doprinese produbljivanju novih tenzija, ako recimo sada Hrvatska ponovo odgovori, pa Srbija nakon toga odgovori? Da li mislite da do toga može da dođe? Pa mislim, ovo što radi vlada Srbije su iznuđeni potezi. Meni je zaista žao što vlada Republike Hrvatske nije bila na fonu rezultata posljednje posjete predsjednika Vučića hrvatskoj predsjednici Kolindi Grabar-Kitarović, gdje je bila dobra atmosfera, gdje je rečeno da se krene u rešavanje brojnih otvorenih pitanja, da se aktiviraju postojeće mješovite radne grupe komisije, da se formiraju nove i da se ti problemi riješe prije svega iz perioda ratnog nasljeđa, gdje su pitanja ratnih zločina, najvažnije humanitarno pitanje nestalih lica, zatim brojna imovinska i druga pitanja koja pre svega muče stotine hiljada proteranih Srba i preostale Srbe u Hrvatskoj. Naravno, tu je pitanje i granice. Dakle, vlada Republike Srbije je snažno opredeljena za dijalog, rešanje tih pitanja. Nažalost, vlada Republike Hrvatske je ovim jednostranim potezom zabrane ulaska ministru Vulinu u Hrvatsku dovela u pitanje taj jedan uspješni početak, novi početak normalizacije odnosa između dvije države. Kako će to uticati na Srbe, povratnike koji žive u Hrvatskoj? Pa ja mislim da ovo nije dobra stvar, da je ovo loša poruka i da bi trebalo vlada Republike Hrvatske da još jednom prispita svoju odluku, da povuče svoju odluku o zabrani ulaska u Hrvatsku ministru Vulinu. Moje mišljenje je da verbalni delikt ne bi smio da bude na snazi u 21. vijeku. Ovdje se radi o demokratskim državama. Sigurno da svako pogoršanje situacije, odnosno odnosa između Srbije i Hrvatske, šteti Srbima u Hrvatskoj i da odlaže rešavanje brojnih otvorenih pitanja i preostalih Srba u Hrvatskoj i ponavljam stotina hiljada protjeranih Srba. Također i povremene poruke iz Hrvatske vezano za odnos prema Drugom svjetskom ratu su također veoma loše i ova najnovija inicijativa, odnosno prijedlog hrvatske predsjednice u formiranju nekakve komisije koja treba ponovo da utvrđuje istinu Jasenovcu, nije dobra i ona zaista predstavlja najdublju uvredu za stotine hiljada žrtava, ne samo Jasenovca, nego u čitavoj NDH i za njihove porodice, ali i za čitav srpski narod. Gospodine Linta, ono što često čujemo u obraćanjima političara i iz Hrvatske i Srbije jeste da je važno suočavanje sa prošlošću. Na koji način vi vidite suočavanje sa prošlošću? Suočavanje sa prošlošću znači spremnost jednog društva da prizna da se u jednom dijelu istorije dešavale loše stvari. Mislim da u Hrvatskoj još uvijek nema spremnosti na stvarno suočavanje sa istinom o Drugom svjetskom ratu i to je ono što je veoma loše. Kako komentarisati skandaloznu činjenicu da je Hrvatski sabor ponovo 2016. godine vratio pokroviteljstvo nad komemoracijom u Blajburgu, gdje su u velikoj većini ubijeni ustaški zlikovci i gdje postoji jedna tabla na kojoj piše u čast i slavu poginuloj hrvatskoj vojsci. Sad zamislite kakva je poruka Srbima, srpskom narodu, kada najviši hrvatski zvaničnici, crkveni velodostojnici idu u Blajburg
i tamo polažu vijence, cvijeće na tu tablu. Dakle, to je pre svega odavanje počasti propalom nacističkom režimu, propaloj nacističkoj vojsci, a ne odavanja počasti žrtvima, ili kako je poruka srpskom narodu kada Hrvatska još od 1993. godine isplaćuje za 13.000 preživjelih ustaša i domobrana penzije i svake godine iz svog budžeta izdvaja skoro 50 miliona evra, ili kakva je poruka Srbije srpskom narodu kada Skupština grada Zagreba, gdje odluku su donijeli većinom odbornici HDZ-a i gradonačelnika Milana Bandića, daju nagradu za pozorište i film Jakovu Sedlaru, koji je uradio jedan film o Jasenovcu, pun falsifikata i laži, cilj da Jasenovac predstavi kao sabirni logor, radni logor, a ne logor smrti. To su loše poruke i to pokazuje da Hrvatska nije spremna da odbaci. Na koji način vi onda vidite nastavak dijaloga Srbije i Hrvatske za koji ste rekli na početku da se zalažete? Pa ja pored svega smatram da je važan dijalog, jer mi, ponavljam, imamo brojna otvorena pitanja, imamo stotine hiljada oštećenih građana koji čekaju 23 godine od završetka rata da se ti brojni problemi stave na sto, pitanje zaostalih penzija, radnog staža, otetih stanova, otetog poljoprivrednog zemljišta, ostala imovinska pitanja, pitanje nestalih lica, pitanje ratnih zločina. Znači, ta pitanja možemo samo rješavati u dijalogu. Naravno da uvijek treba podsjećati i govoriti i o stvarima iz Drugog svjetskog rata, i treba inzistirati da svi mi u regionu Zapadnog Balkana imamo jasne stavove prema Drugom svjetskom ratu, a pre svega prema onim režimima koji su činili strašne zločine, u ovom slučaju NDH, čije vreme je počinjen genocid na srpskim, romskim i jevrejskim narodom. Hvala vam što ste govorili za Dan uživo. Nastavljamo razgovor u studiju. Evo, kako se vama čini ovo što je gospodin Linta rekao? Gledajte, gospodin Linta je odranije poznat kao onaj koji broji negativne stvari kada su pitanje o određenim događaju i procesi u Republici Hrvatskoj. Na taj način se stvari i jedna i više, ne samo pojednostavno, nego ozbiljna negativna percepcija onoga što se događa u Hrvatskoj. Gospodin Linta bi recimo mogao reći da je na ovogodišnjom saboru Srpskog narodnog vijeća, gdje je on bio nazočan, govorila predsjednica Republike Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović zajedno sa gospodinom Aleksandrom Vučić i istikne to kao neku vrstu pozitivne geste. Volio bih čuti od njega da, kada je u pitanju hrvatsko-srpske odnose, kaže nešto i o Hrvatima u Vojvodini. On uvijek svjesno zanemaruje, manipulira, zatomljuje pitanje Hrvata u Vojvodini, ako hoćete i žrtava Hrvata u Vojvodini, 90. godine, problema s kojima se suočavaju protjerani Hrvati iz Vojvodine koji dan žive u Hrvatskoj, koji isto imaju problema sa imovinom, sa mirovinama, sa radnim stažom i tako dalje, sa nestalima, sa odsustvom kažnjava ratnih zločina. Gospodin Linta nijednom riječu nije rekao o onome što je značilo i što znači presuda Vojislavu Šešelju, i u tom smislu njegovo postupanje jednodimenzionalno sa isticanjem negativnih stvari koje ja ne kažem da nema u Hrvatskoj, ali to nije meritum. Recimo, trebao je reći i istaknuti što je premijer Plenković rekao u Jasenovcu, što je rekao Gordan Jandroković u Jasenovcu. Poruke koje su rekli bi potpisao svaki demokratski opredeljen i 21. stoljeća suvremenim nekim svjetonazorima određen političar. Isticati samo negativno stvara jednu i više nego opasnu sliku kod građana Hrvatske i stvara jednu nezdravu klimu kada su u pitanju ukupni hrvatsko-srpski odnosi. On isticao položaj Srba u Hrvatskoj u redu. Bilo bi dobro da on neki put isto kaže položaj Hrvata u Srbiji, koji nikada do sada nisu ugostili predsjednice na jedan skup Srpskog narodnog Hrvatskog nacionalnog vijeća, predsjednice dvaju republika, gdje bi čuli tu vrstu poruka. Ne, tu vrstu poruka. Recimo, da li vi znate da građani hrvatske nacionalnosti samo 5% roditelja upisuju svoju djecu u razred na hrvatskom? Zašto? Iz kojih razloga? I kada vi u jednoj takvoj atmosferi, gdje je sve negativno određeno i prikazano, a nalazi se u drugoj državi,
stvara vam jednu nerealnu sliku o vašim vlastitim problemima. I ako vi onda kažete i istaknete određenu vrstu problema, onda se to u srbijanskoj javnosti ističe kao neka vrsta zlonamjernosti Hrvata, DSHV i Hrvatsko nacionalno vijeće kada su isticali da pitanje udžbenika nije riješeno i kada je Hrvatska blokirala pregovore zbog nerješenog tog pitanja. Gospodin Linta je za mene rekao da sam ja instrument Zagreba. Mi koji smo autonomni politički, kako bih rekao, subjekti unutar srbijanskog društva, djelujemo samostalno i tako dalje. Te poruke ne da nisu istinite, one su i vrlo opasne, jer stvara u jednoj klimi necjelovitog sagledavanja stvari, prešućivanja namjerno onoga što se negativno tiče, a naše je. Očekujem da gospodin Linta nešto kaže o presudi Šešelju. Upravo sam htjela da, kada govorite o položaju Hrvata, htjela sam da vas pitam kako komentarišete na to što je predsjednik Srpske radikalne stranke Vojislav Šešelj i dalje insistira da ode u Hrtkovce. Pa kad bih vam rekao da su neki Hrvati s Srijema me zvali i rekli da će vikend prošli prespavati u Vukovaru, onda bih vam dovoljno rekao kakve ljude, kakve građane u Srbiji ja predstavljam, u situaciji kada je on rekao da će intenzivirati činjenje ratnih zločina, a to je još u živom sjećanju jednog broja ljudi koji su preostali u Srijemu, i da će početi od mene. Da tu taj stav nitko u Republici Srbiji od predsjednika vlasti nije osudio kao neprimjeren, niti je... A šta to govori o vlasti? O vlasti govori da je u datom trenutku zbog nekih drugih stvari, prije svega događanja oko Kosova, bilo dobro to pustiti malo, preusmjeriti, ili kažem, Vulin je došao... Mislite da je na taj način prebačena pažnja sa Kosova na Vojislava Šešelja? Tako je, a Vulin je došao na koncu toga procesa. Mm-hmm. Jer su onda uslijedile uvrede i kolegici Jerko, incidenca i Androković. To treba sve gledati u jednom relativno, kako bih rekao, logično poredanom nizu. Sa druge strane, pazite, znači... moj slučaj, ili da kažem slučaj Vojislava Šešelja, i to je ono najveće što se u Srbiji, čak i u nezavisnim medijima, ni u strane opozicije, ne ističe. To je pitanje pravne države. Vi imate u zakonu, ako ja uzmem bilo čiju zastavu druge zemlje, koja predstavlja simbol jedne države, izgazim, zapalim, ja idem u zatvor. Zato što u kaznenom zakonu Republike Srbije stoji da ko taj prekršaj učini, to je kazneno djelo, mora automatski sustav pravne države, tužiteljstvo, policija reagirati. Isto tako kad kažete da ćete intenzivirati činjenje ratnog zločina i da ćete početi od Žigmanova i Čanka, vi bi trebali za pola sata osudu predstavnika države ili nekog druge instance i eventualno uključivanje policije, tužiteljstva, je li to opasna prijetnja, je li moja sigurnost ili sigurnost drugima koji to rečeno je preko mene i rekao da će se od mene početi, a će se nastaviti. I onda kada ista ta osoba, nesankcionirana, neosuđena, kaže da će doći u Hrtkovce, to je, dopustite, jedna takva, kako bih rekao, neprimjerena najava da će na simboličnom planu onaj koji je zločin crne doći jednom, to je ruganje žrtvama. I samo za kraj razgovora, da li je onda prema vama, prema vašem mišljenju, suočavanje sa prošlošću o kome slušamo više od 20 godina, samo jedna floskula? Gledajte, suočavanje sa... Da li je moguće se suočiti ako se isti događaj vide različito? Da li je moguće doći do toga ili se to koristi samo, vi ste sad naveli primjer, kako ste rekli, da Srbija to koristi da bi skrenula pažnju, odnosno sklonila pažnju sa Kosova. Da li... Može se i tako tumačiti. Za suočavanje prošlošću je važan aksiom. To treba vidjeti iz iskustva država koje su to imale, kao što je Njemačka. Morate uopće biti spremni u startu, to kažu teoretičari suočavanja s prošlošću, prvo priznati da ste vi dionici krivnje za zločine koje su se dogodili. Stalno predbacivanje, drugi su krivi, to su infantilne pozicije. Pri čemu, naravno, se ne kaže da krivica drugih nije upitna, nije postojeća. Ali, sa druge strane, infantilnost, da su drugi krivi, da je na strani drugog uvijek neka vrsta dodatnog negativnog sadržaja, jeste pozicija koja ne pridonosi. A Srbija je li spremna za suočavanje sa prošlošću? Čini mi se da može biti lakus papir slučaj presude Vojislava Šešelja. Ni jedan predstavnik, ni jedne instance vlasti, ni pravosudne, ni zakonodavne, ni predsjednik Republike, ni predsjednik, nitko nije rekao ništa. Što to znači? Držanje Nojevsko, sakrivanje glave u pjesak, nepriznavanje toga
da je i na našem teritoriju koji se u posljednjih nekoliko godina i odgovornost Republike Srbije za događanje konca 80. i 90. godine pokušava nekako, kako bih rekao, ubijeliti, nekako izvući i prebaciti krivnja i odgovornost i za sve što se negativno godilo na stranu drugih. Je li to sada na dijelu bilo? Vjerojatno, čini mi se da jeste. A to neće moći dugo biti tako, jer ukoliko se ono što je bilo negativno na neki način ne sankcioniš, ne razriješi, ono će se ponoviti. To pokazuju sva iskustva koje su imali totalitarne režime i koje su imali takve režime koji su producirali zlo. Hvala vam mnogo što ste bili gost dana uživo. Ostanite i dalje uz nas, uskoro smo ponovo sa vama.